Mišini novi prijatelji. Miša je jako voljela stvarati. Znala je stvarati slike od brojki i slike od zvukova. Ponekad bi stvarala slike i od jednoga i od drugoga. No Miši nikako nije polazilo za rukom stvarati prijateljstva. Svima je to, čini se, bilo lako, ali ne i Miši. Kad god bi to pokušala, nije znala što učiniti, što reći, ni kada to reći. Miši je bilo toliko teško pronaći prijatelje da se pitala hoće li joj to ikada uspjeti. A tada je jedne večeri Miša dobila ideju. Pripremila je sve svoje bojice, olovke i ostali pribor. S mjesta je počela rezati i spajati, lijepiti i šiti. Ubrzo je načinila cijelo društvo jako zabavnih prijatelja. Bili su to prijatelji s kojima je lako družiti se. Prijatelji koje je mogla ponijeti kamo god poželi. Iskreno, Mišini novi prijatelji nisu bili baš najbolji u tenisu, ni u nogometu, ni u loptanju. No Miša se s njima ugodno osjećala, a jedino je to bilo važno. Jednoga je dana mama rekla Miši da su pozvani na zabavu. Rekla je da će ondje biti mnogo dragih ljudi. Rekla je da će biti zabavno. Miša u to nije bila uvjerena. Zabava je bila bučna, razuzdana i nepredvidiva. Sva su se druga djeca zajedno igrala, no Miša im se nikako nije uspijevala pridružiti. Miša je pobjegla i pronašla miran kutak u kojem je mogla načiniti vlastite prijatelje. Neko je vrijeme ondje zadovoljno sjedila, a zatim je osjetila da nije sama. Neki ju je dječak promatrao. Bok, ja sam Josip. Mogu li pogledati što to radiš? Miša je nekoliko trenutaka samo šutjela. No zatim je duboko udahnula i pokazala mu svoje prijatelje. O, zadivljeno će Josip, fantastični su. Možeš li mi pokazati kako se rade? Miša se zabrinula. Što ako sve bude radio krivo? Što ako sve upropasti? No Josip se nije doimao kao dječak koji bi namjerno nešto upropastio. Miša mu je pokazala što da radi. I znate što? Josip ništa nije radio krivo, a nije ni sve upropastio. Zapravo, sada kada su radili zajedno, sve je bilo još i bolje. Ubrzo su Miša i Josip izgradili cijeli grad u kojem su njihovi prijatelji živjeli zajedno. Pokažimo to ostalima, rekao Josip. Miša je okljevala. No Josipov osmijeh uvjerio ju je da će sve biti u redu. I bilo je. Sada je prvi put Miša točno znala što treba reći i što treba činiti. I tako su prijatelji koje je stvorila Miša pomogli Miši da stvori nova prijateljstva.